Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Poslovni kompas. Iza nas je praznik rada, a pred nama puno rada. Tu i tamo mogu se čuti ocjene kako je naše podneblje izgubilo kult rada i kako smo skloni čekanju boljih vremena, traženju izlika za neaktivnost ili jednostavno nismo više radničko društvo. Puno je tome razloga, ali i bez da nam neki analitičar ukaže na to, mi smo svjesni kako živimo u društvu kojem mnogi pojedinci dobro žive bez predanosti radu i bez ulaganja posebno velike energije u svoje blagostanje. A s druge strane je sve više ljudi koji žive teško i koji su prestali vjerovati kako im je dosjedan rad sada i ovdje donio ili može donijeti perspektivu. U tom je kontekstu i međunarodni praznik rada uglavnom sveden na poneku budnicu, rekreativni marš, porciju graha ili neki privatni roštilj. Ipak, tradicija radništva nije na ovim područjima bez korijena i tradicije. O Međunarodnom prazniku rada večeras želim razgovarati s profesorom dr. Milom Lasićem, izvanrednim profesorom na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Profesor Lasić je i stručnjak za europske integracije, pa ćemo i o tome podlešno kazati u tijeku razgovora. Profesor je vrstan stručnjak za suvremenu diplomaciju i međunarodne odnose, kao i za interkulturno razumijevanje te za mnoge druge znanstvene oblasti. Dobran večer, profesor Lasić, dobrodošli u Poslovni kompas. Hvala, počećen sam. Mada sam ja sve drugo nego tipičan gost u vašoj emisiji, ali valjda ćemo naći neki način da ne strčim previše. Nešto zasigurno, evo, najavili smo ove teme koje se uklapaju u našu emisiju. Mi smo i do sada govorili i o radništvu, u položaju radnika, govorili smo i o evropskim integracijama, tako da ništa novoga da kažemo. Tema praznih rada. Evo on je iza nas, na neki način iz godine u godinu mi očekujemo nešto gledajući kako se to događa u Europi da taj praznik rada dobije neke svoje ajmo ih nazvati konture u društvu u kojem živimo. Međutim, zanimam prije svega da započnemo sa poviješću. Što je zapravo Međunarodni praznik rada, kako je nastao i kada da se podsjetimo? Aha. Dakle, sve je zapravo krenulo sa čekaškim prosjetima 1886. na kojima je po prvi put u povijesti radništva, rada i kapital odnosa postavljeno pitanje 8 sati zahtjev. Dakle, postavljen je za 8 sati rada, 8 sati rekreacije i 8 sati odmora. Dakako da tadašnji sjevernoamerički kapitalisti nisu pristali na takvo što, da pače, pale su prve žrtve. Tri godine potom je na drugoj, na drugom kongresu, dakle internacionale jedne udruge međunarodnog radništva, kažemo, lijeve provenijencije, donijeta odluka da se sljedeće godine, dakle od 1890. obilježava taj dan kao znak prosvjeda protivu nasilja primjenjenog na radništva, te da se ne odstupa od postavljenih zahtjeva. I onda imamo, to je zanimljivo kazati, refleksije čak i u Bosni i Hercegovini već na samom početku 1890. dakle, ili koju godinu kasnije, recimo u luci u Sarajevu, u Mostaru i imamo dakle i u Beogradu i u Zagrebu. Dakle, naše radništvo tog vremena zapravo prihvata ove zahtjeve. Do njihovog ostvarenja proće jako puno vremena i da sve preskočimo dakle na taj... taj dan sa diljem svijeta i danas obilježavaju te iste stvari, pri čemu je potrebno preciznije kazati da se ponegdje dan rada i radništva obilježava tek početkom rujna, ali ne mijenja se na stvari. Problem je samo što se u međuvremenu izmijenila struktura rada međunarodno, globalno gledano, i unutar ove naše zemlje u tranziciji dogodila se čudesa, ne padajući u zamku da veličamo kako je bilo u prošlosti. Činjenica je pak da je u cijelom svijetu radništvo skoro iščezlo. Dakle, u kapitalističkim zemljama i u zemljama na margini postoje još radnički slojevi, no iščezle su benefiti i privilegije koje je radništvo svojom borbom sticalo i ponovo su dakle ugrožena temeljna prava, tako da je onaj zahtjev iz Čikaga od prije stotinu i koliko to već, 21. godine ili 31. godine, još i tekako aktualan. Dakle, to, o tomu je riječ, a mi smo zapravo u jednom sunovratu Pričemu, zbog čega bi bilo opravdano postaviti pitanje a šta smo to mi juče obilježavali na Buni i Bunici dakle, ili bilo gdje u Bosni i Hercegovini, tko je imao razloga da slavi? Da slavi. Međutim, vratimo se samoj prirodi ovoga praznika. Nekada se smatralo da je on zapravo ponajviše vezan za onaj takozvani komunizam ili socijalizam Dakle, za društveni sustav koji nije uspio se afirmirati, evo pokazala je povijest, Međutim, zapravo on nije. On je zapravo ponaviše vezan za položaj samog radnika bez obzira u kojemu društvu to živi. Kad se gleda tomu tako, koliko su radnici svjesni svoje snage? Dakle, niti najortodoksniji marksisti više ne govore o radništvu ili proletarijatu kao u revolucionarnom subjektu. To, ta priča je pa se. Dakle, ona je prošlost... Zapravo, mora se ovdje kazati kako je recimo jedan francuski neomarksista po imenu andre gorc prije 30 i nešto godina napisao knjigu a dio proletarijatu dakle sluteći što će se dogoditi u sferi rata jedno što se nije moglo tada slutiti da će sunovrat u cijelom svijetu biti tako strahovit dakle mi smo dobili neoliberalni koncept globalizacije koji je ostavio pustoš čak u zemljama iz koje je izvežen, recimo iz SAD-a, ogromni su dakle pustoši napravljene u radništvu i u srednjim slojevima, a na rubovima u zemljama u tranziciji, u trećim zemljama, u trećem svijetu, zapravo neoliberalizam je ostavio užasne posljedice, radi se za crkavicu, pa i u ovoj zemlji, dakle, ozbiljne analize ukazuju recimo ja sam ovih ovaj dana boravio u bok i čitao i tamo, tamošnju štampu i srbijansku štampu, uporedio s ovom ovdašnjom. E, e, ako u prosjeku radnik dakle, i njegova tri člana obitelji moraju živjeti sa 587 maraka, čini mi se da je riječ u Bosni i Hercegovini, i vrlo slično je u Srbiji ili u Crnoj Gori, dakle, jasno je da ne može živjeti dostojanstveno od svog grada. Dakle, to su zapravo granice takozvane apsolutne bijede. Nedavno je upozorio dr. Žarko Papić, koji, čiji institut, čija inicijativa za bolju i humanju inkluziju iz Sarajeva, dakle, temeljito prati ove promjene. Dakle, u Bosni i Hercegovini danas ispod granice apsolutne bijede dakle, živi oko 30 procenata, možda nešto malo manje, stanovništva, to znači da su ljudi, iako rade, prestali biti građani koji sebe mogu pogledati u ogledalo jer uredno plaćaju račune. Dakle, riječ je o užasu koji se dogodio, pri čemu se dakle, razmak upravo na prostorima Zapadnog Balkana između najbolje plaćeni i najniže plaćeni povisio na 9 do 10 puta. U zapadnim zemljama taj odnos je od prilike jedanpet ne više izuzetak su samo menadžeri koji nisu vezani za nikakve tarifne ugovore i slično. Dakle ovdje kod nas se dogodilo raslojavanje, dakle pobjednici u tranzicijama dakle imaju vile bazene, enormna bogatstva, kapital u inozemstvu, dakle i ovdje jedva da dakle kako bi rekao jedva da vidimo njihove kapitale dakle, ubačene ponovo u proizvodnju, dakle, nego imamo puste ledine, imamo, mi smo zemlja staraca i, dakle, kako bi rekao, nestaloga trećega sloja ili srednjega sloja. Mi nismo ni zemlja radništva. I jedan filozof s ovih prostora je ovih dana postavio pitanje, a šta to mi zapravo slavimo? Razlog za slavu ima samo pobjednici u tranziciji, svi mi drugi smo zapravo poraženi. Kad se gleda ekonomsko socijalni dijalog jasno je tako je posvuda ili bar u većini država svijeta tako i kod nas s jedne strane imamo vlast dakle državu imamo predstavnike poslodavaca i imamo predstavnike radnika kroz sindikat taj ekonomsko socijalni dijalog vi ste živjeli duže vrijeme u njemačkoj i vjerojatno znate kako je tamo i možete napraviti jednu usporedbu funkcionira li on kod nas je li počeo funkcionirati Ma ne. Dakle, ko, mi moramo... Mi smo u situaciji zapravo da govorimo sličnim jezikama, jezikom kao na zapadu, kada je riječ o a, intelektualcima, socijalno angažiranim sindikatima, sindikalnim vođama i tako dalje, ali suštinski to ne dopira do ušiju oni koji bi se morali napregnuti. Mi imamo totalno absurdnu situaciju da imamo najbolje plaćene političare u, u regiji, u svijetu zapravo, koje, njihove plaće su skoro jednake ili veće od plaća u najrazvijenijim zemljama Europe i svijeta i za uzrat dakle imamo totalno dakle na dnu dakle ljude koji su unaču svom obrazovanju ili svom angažmanu na rubu socijalne egzistencije. Dakle socijalni društveni dijalog zapravo spominje se tu i tamo sporadično, spominje ga redovito Papa Franjo koji je zapravo jedna osjetljiv točaka globalno gledano pa je gledano u kontekstu ovih pitanja jer stalno inzistira na socijalnoj pravdi i pravičnosti što je suština takozvani kršćanskog socijalnog nauka. Dakle Katolička crkva je enormno napredovala, krećući se u pravcu zaštite najugroženijih slojeva, ali ni to nije doprijelo dakle, na naše prostore. Mi imamo ovdje, kad pogledamo oko sebe, zapravo fantastično lijepa druženja vrhova katoličke crkve i drugih crkava sa pobjednicima u tranzicijama, a jedva da imamo obzire prema onima koji su duboko potonuli ne svojom krivicom, nego krivicom drugih. Dakle, tako da mi je ova priča preuranjena, morat će do nje doći, ali zapravo mi smo na marginu Mar, margina je dakle oni ljudi koji su poraženi dakle e to je većina imamo jedno elitističko društvo očito je koje funkcionira na svoj način ono je manjinsko naglašno manjinsko i imamo ove ostale slojeve stanovništva je. dijelom ste i kazali da neki žive ispod granice siromaštva neki onako sk, kraj s krajem uspiju spojiti bog sam i zna kako ali kad se vratimo u ono vrijeme, a dovoljno smo zreli obojica da se sjećamo i onoga vremena kada su postojali široki slojevi radništva, kada je postojala tradicija i praznika rada i rada. Imamo li mi sada radnu naviku kao društvo u nama? O, dakle, vi i ja smo iz ovog kraja koji je iz raznih razloga bio politički podcjenjivan, ali mi znamo da su naši očevi djedovi dakle da su ti ljudi trčali recimo u novogradnju do podne i poslijepodne održavali svoja gazdinstva dakle da se radilo od jutra do sutra i sam sam iz jedne takve radničko, radničke obitelji dakle vjerovalo se u kult rada malte ne kao da smo protestantima dakle kao da smo baš sljedbenici Weberove protestantske etike dakle to je dakle, nama i omogućilo u krajnjem da i za ostale ruralne, poloobrazovane sredine postanemo obrazovani sa masom ljudi koji su dakle, po prvi put u jednoj obitelji iskoračili u visoko obrazovne slojeve društva i tako dalje. Problem je veliki s ovim ratom, između ostalog, jeli? ne samo što je proizveo zamrznuti konflikt i što ne postoji uopće volja ka konzensualnoj političkoj kulturi, što je proizveo ogromne slojeve ljudi koji nemaju šanse biti uposleni, to je jedno. I drugo, što je, kako se to kaže, uh, branitelje, osloboditelje, borce za ovo i za ono, dakle, počastio crkavicom da od nje niti mogu umrijeti, niti živjeti, stvarajući tako jedan ogroman sloj neradništva zapravo. I mi se suočavamo danas sa parazitskim uh, društvenim ambijentom, u kojemu dakako imate pojedinačne firme vrijedne, dakle vrijedne ukazivanja, uzorite firme, dakle od tešnja do širokog brijega, kažemo to tako. Moji prijatelji, dakle, su suvlasnici pobjede u tešnju koja proizvodi vodene i uljne pumpe za njemačke automobile. To je u toj branši vrhunac. Ne znam, Feal još nekoliko firmi su za podičice. Dakle, imamo takvu jednu i u Goraždu i tako dalje. Dakle, i u ovoj regiji to vi sve bolje znate od mene. Ali suštinski, dakle, radi se o vrlo uskome sloju radništva i vrlo uskome sloju poduzetništva. I onda imamo najgore što se dogodilo. Dakle, razvijen je ona vrsta političkog poduzetništva, dakle, poduzetništva u Sprezi s politikom, koji, kojemu mu ne pada na pamet, recimo, da ima iste obveze kao njemački poslodavac ili kapitalista. U njemačkom ustavu pak kaže se kako vlasništvo obvezuje. Eigentum verpflichtet. Dakle, i ovdje ja ne vidim da bilo koga vlasništvo na bilo što obvezuje, a moralo bi, i zbog toga imamo po tome urušene socijalne sustave. Mi imamo, dakle, urušene. Mi imamo ljudi s margine, Dakle, dakako preživljavaju na pučkim kuhinjama ili uz neku crkavicu od Ureda za socijalnu pomoć, ali to je daleko, daleko od toga da mogu govoriti o dostajanstvenom životu. I to je zapravo poraz ovih osionih političkih elita koje su se otuđili od onih koje predstavljaju. One njih više ne predstavljaju. Ne predstavljaju. <hle> Profesore, prije nego li pređemo na sljedeću temu, još jedno pitanje vezano za ovo. Vi ste sociolog vrstan poznavatelj društvenih kretanja. A u kojem smislu bi se trebala naša društvena svijest i naše društveno ponašanje mijenjati i profilirati kako bismo izašli na pravi put? Ma sve se vrti oko toga da se u jednoj više nacionalnoj zajednici moramo prvo međusobno priznati kao oformljeni identiteti. Mada ta priča s identitetima, ja zapravo time se bavim na nizu kolegija, Dakle, je vrlo komplicirana. Ja sam prije par dana pitao moje studente što znači identitet i svi su mi uh, govorili o istovjetnosti. Suštinski on govori o jedinosti. Dakle, identitet znači da ste vi, Miljenko, jedinstveni i jedini. Dakle, te da tek vlastitom voljom postajete dijelom kolektivnog ili skupnog identiteta. U ovom slučaju uh, u Bosni i se tijekom povijesti, uglavnom putem vjerozakona, oformili su se zakle, identiteti koji više ne mogu nazad, ali nisu postali moderni identiteti. Dakle, u takvoj jednoj situaciji, igrajući se aluzijama o tome da bi jedni da se ocijepe, a drugi da bi, ne znam, da nametnu unutarnji koncept koji je nemoguć, mi živimo u jednom vakumu, u jednom vakumu neodgovornih politika i nije slučajno što se trči u politiku da tako kažemo jer tamo imate mogućnost da zaradite recimo sedam tisuća do sedam tisuća mjesečno što nijedan poslodavac ne može sebi garantirati da će zaraditi tijekom godine. Dakle i dobili smo, dakle dobili smo elitističko ili kvazi elitističko dakle društvo neodgovornih politika koji su okupljeni sobom i koji tobož vode ratove u ime, u ime radništva, u ime naroda, u ime nacija dakle, a zapravo uh, oni uh, vode duboko uh, antieuropske politike koje su usmjerene i protiv nacije, naroda, klase ili već čega oni šta oni predstavljaju ovisno o, kojim, o kojem spektru govorimo. Problem je ogroman što je u ovoj zemlji uh, dakle alternativa koja bi trebala dakle, nuditi rješenja na subtilan, senzibilan način, nerijetko ili skoro u pravilu, gora od dakle, oni koji su već 20 nešto godina na vlasti. Dakle, šta reći o onima koji bi i ovim povodom, povodom 1. maja, trebali dakle, progovoriti na jedan senzibilan način o tomu da se u zemlji koja je više nacionalna dakle, ne smije dirati u identitete, nego da se mora raditi na njihovoj kozmopolitizaciji o tome vam jednostavno nitko ne govori iz naš par profesora da ne budem prenapuhan pa kažem govorim samo ja nisam jedini ali zapravo govore par mojih sudnata dakle, i mi s margine jer nemamo nikakvu moć spomenuli ste i antieuropsku politiku i ponašanje prije svega mm. nedavno ste napisali da bosna i hercegovina ovakva sluđena ako sam dobro zapamtio izraz ne može baš tako lako u eu što ste zapravo željeli poručiti dakle u međuvremenu je nekolicina veleposlanika u našoj zemlji govorilo da je zaista smiješno da se u političkom ili kulturološkom sarajevu ili bilo kojem mostaru ili banja luci dakle očekuje za Bosnu i Hercegovinu nešto posebno dakle bosna i hercegovina u očima međunarodne zajednice nije više poseban slučaj ona je to bila u periodu devedeset dva i neposredno poslije rata. Dakle, ona je sada jedna obična tranzicijska zemlja koja je specifična samo utoliko što ima i unutra protektore. Dakle, i s protektorima Dakle, ona zapravo ne može postati članica Europske unije, to je prvi moment, ali još veća prepreka je ona nikad neće postati unatoč mehanizmu koordinacije koje je usvojila, koji podrazumijeva dakle, da se unutar zemlje usuglašavaju, političke elite kako bi prema svijetu govorili jednim glasom dok se uistinu ne kaže da mi smo više nacionalna zemlja, pa šta? Idemo se uljuditi. Dakle i nećemo nikoga oštetiti. U teorijama, evo, ovdje nezgodno je širo dakle sad ući u nečije domove i prospati teorije, ali ja moram se pozvati na kanadskog sjajnog sociologa Vila Kimliku koji pravi razliku između mnogo nacionalni, više nacionalni država i polijetnički država. Dakle, mi smo tipična, tipičan primjer ovog prvog. Dakle, kako god stvorile se tri dakle, i više identiteta, ali tri su nacionalna, koji su konstituirali ovu zemlju. I dok god se to ne prizna, dakle, ne može se ići naprijed. Ja sam to htio reći, ovdje zapravo se najavljuju ukidanje županija, ukidanje ovoga i onoga. Zapravo, nitko ne spominje ili rijetko tko spominje nužnost konzensualne političke kulture kako bi se kretalo naprijed, kako bi se uljudila zemlja, kako bi se pristupilo nužnim, dakle u krajnjem, ustavnim promjenama koje bi, kako bismo bili kompatibilni sa onim što se zbiva u Europskoj U Europskoj uniji se događaju neki iznimno važni procesi, unatoč krizama. Dakle, nigdje nemamo tako prenijeti suverenitet, dijelove suvereniteta sa država članica na europske razine upravljanja kao tamo. Kako bi se oslobodili dakle, članice takozvane zle čudi nacionalne države, citirao sam jednog berlinskog profesora koji se zove Hagen Schulze. Dakle, to je sve poznato. Upravo tako, recimo u današnjim novinama gdje ja pišem, utorkom, dakle, stoji, dakle, upravo kada vanjska politika postane unutrašnja politika. Kada povjerujemo u principe, dakle mi smo se oslobodili, e, dakle, zle čudi e, onih vrste nacionalizama koji su u prošlosti vodili ratove jedni protiv drugih, u pravilu protiv susjeda. Ma ja hoću reći da je EU sa svim svojim manama još i danas nešto najvrijednije u ljudskoj povijesti jer je apsolutno civilna sila broj jedan, druge nema, druge su klasične stare sile koje se služe dakle, eh, tehnikama eh, bombardiranja, vladanja, manipuliranja, osvajanja. Dakle, i u tom smislu Evropska unija je nešto drugo. Ona je projekt mira i projekt dakle, kako na dugu stazu učiniti ove prostore ljudskim, humanijim, boljim. I zato ne smijemo zaboraviti da bi smisao svih politika u ovoj zemlji trebamo biti usmjeren kako da se približimo na korak do EU? unije? A, ekonomisti vole biti racionalni i vole zbrajati 2 plus 2, ono osnovno. A, ako nam se pruža prilika ući u društvo boljih, onda logika kaže da ćemo i profitirati. Onda će i političke elite Absolutno. profitirati. Što nas onda spriječava da dakle, ovako se ja sporo Jedan uvaženi ekonomista, da se i ja posvijem malo ekonomiste, Dakle, profesor Vladimir Gregorov je sračunao da se zapravo svaka zemlja participira dakle, putem kvota koje mora uplatiti u proračun Europske unije otprilike sa 1% posto GDP-a. Dakle, a da recimo troškovi za naoružanje dakle, u jednoj dakle, Americi su 20% njihovog GDP-a. Dakle, E, nudi nam se mogućnost pripadati jednome svijetu uvez, dakle biti uvezan u svijet koji zapravo tendencijski jeste e, legitimiranje jedne nove politike mira i suradnje dakle dakako ovdje se mora kazati da eu je u momentu ovome o kojem govorimo u žestokoj fazi propitivanja i da nismo posve sigurni da li je Brexit zadnji egzit, da li će biti još i drugih. Dakle, ali ja bih rekao da se dogodila epohalno važna stvar, dakle, što je uh, na samitu Europske unije u Rimu, na kojem se obilježila 60. obljetnica postojanja, kazano da postojeća pravila, dakle sve ono što čini pravnu stečevnu Europske unije, ostaju važiti za sve članice s tim da neke od njih, ako se žele dakle, razvijati putem posebnih podsustava, molim, izvolite dakle, po uzoru na Eurozonu, Schengen ili već što, ali nemate pravo zahtijevati da za vas ne vrijede pravila, već prihvaćena pravila, dakle pravne stečevine koje zovemo jednim imenom, dakle, AKI. Dakle, i u tom smislu, ja sam išao u javnost već na različitim mjestima, da se ja ne plašim zapravo egzita. Dakle, mada ne bi želio više ni jedan Evropskoj uniji egzit, dakle, nego se plašim bojkota postojeće pravne stečevine. To vam znači ono, dakle, da, dopadaju mu se novci iz Brisela, recimo u interpretaciji jednog Orbana, pa ga je naružio G. Verhofstadt prije par dana u Europskom parlamentu, ali ne bi rado provodio izbjegličku politiku ili neku drugu politiku. Ne postoji šansa da opstane Evropska unija u smislu ako bi se e, razvijao koncept, dakle, ovo ću provoditi, a ovo neću provoditi. Dakle, u ovom momentu je od 19 e, važnih politika, e, šest politika u isključivoj nadležnosti Evropske unije, sedam je u podijeljenoj nadležnosti Evropske unije i zemalja članica i šest je u isključivoj, dakle, s punim suverenitetom, u, u politikama uh, ostavljeno u rukama da kažem u nadležnostima zemalja članica sva ova premještanja suvereniteta na više razine su dovela i do revitalizacije koncepta nacionalne države i mi danas govorimo dakle o moderniziranim državama članicama dakle u tom smislu ako bude aki i dalje osnova zajedničkog kretanja naprijed. Naće se putovi ka pojedinačnim reformama koje su nužne. Dakle, jedino je opasno da se igra pokvareno, dakle, na dužu stazu igrati se, dakle, ovo hoću, ovo neću, neće moći, tada slijede razlazi, dakle, silom ako nisu dobrovoljni. Ali vratimo se ponovno našoj taktici Bosni i Hercegovini. Znači, predpristupni fondovi. Kasnije u slučaju članstva fondovi Europske unije, ja, razne olačice, suradnja u nekim oblastima koje sada nama nisu dostupne. Što to naše elite misle da gube ukoliko usporavaju, a očito je da neki usporavaju naš hod prema Europskoj uniji? Dakle, one gube, gube monopole unutar dakle, teritorija koje su objektivno kazano podijeljene po nacionalnom šavu ili po onim linijama do koje su stigle tri armije dok su se izravno suhopljavale jedna s drugim. I danas se životi na tim prostorima odvijaju u znaku armije BiH, armije ili Vojske republike Srpske i HVO-a. Dakle, zapravo, ne u njihovom znaku, nego u znaku onih koji toboš predstavljaju ove sile. Je li? Suština je pak da ta vrsta monopola je kontraproduktivna za ljude, za narode koje to ove politike predstavljaju. Dakle, ja izvojem anti-evropskim politikama. Dakle, važnije je našim političarima, po mom osjećaju za mjeru stvari, da zadrže svoje monopole nego da se pokrenu naprijed u slučaju dakle da budu morali dijeliti dakle svoje monopole na ovih 19 dakle oblasti 19 politika pri čemu u 13 oblasti bi bile razvlaštene, jasno je da će doći neki drugi klinci na njihova mjesta ja mislim da će e, dakle e, u svim dijelovima BiH isplivati nove političke elite kada se ove zapretene sile oslobode pri čemu sad tu je najvažniji moment, sadašnje oporbe koje su usmjerene tobož u ime građanstva i u ime, u ime lijeve ideje protiv u desni su najveća prepreka, dakle razvijanju takozvani multikulturalnog građanstva, to znači građanstva koje ima šansu razviti se unutar vlastiti nacija i u cijeloj Hercegovini. Radi se dakle o tome da li će ove elite inzistirati na očuvanju polufeudalnih odnosa u kojima mi živimo ili će se upustiti u rizik dakle, ka konceptu ili putem koncepta političke zajednice. Koncept političke zajednice podrazumijeva dakle, uvažavanje tri nacionalna, sedamnest manjinsko nacionalni i svih novih identiteta i podrazumijeva dakle, jednakost ljudi na svakom teritoriju. Dakle, onoga kojeg je više, pa i sutra recimo, tamo gdje su Hrvati u većini, ne znači da imaju veća prava, nego da imaju veće obveze. A to vam u krajnjoj konsekvenci govori o tome kako je važna institucionalna jednakopravnost svi ili da je daleko važnija od takozvanog trećeg ili šestog entiteta. Dakle, Dakle, ja bi vlastitu poziciju da, da, da ne ostanem nedorečen kazao. Ja sam onaj koji se dakle u obračunu sa svima i sa desnima i sa lijevima zalažen za odbranu svakog identiteta. Ali mi se čini da je priča o dakle, entitetima jedna podvala upravo tim identitetima, shvaćenim u ovom smislu, tronacionalno. Dakle, riječ je o tome da li se modernizirati ili ne. Da li prihvatiti standarde i norme koje donosi Aki ili ne. I da završim, bojim se da sam odužio. Dakle, mi smo po prvi put bili u situaciji nakon, dakle, nakon okončanja rata ovdje da se zaputimo ka političkoj moderni, jer, smo, jer to nismo mogli 1789. kad su krenule neke europske nacije, nismo mogli zbog toga što smo se našli u takvom sustavu ni pet i imali smo šansu, recimo jedan važni moder, modernista, Ernest Gellner se zove, pokojni Ernest Gellner, on govori o prvoj i drugoj političkoj moderni, a meni se čini da smo mi propali na popravnom zvanim druga politička moderna i da smo se zaputili u obrnute tranzicije u našu duboku prošlost. To znači u prošlost milet sustava, kada su našim prostorima upravljale tri duhovne elite koje su bile i političke elite. Dakle, u ovim poslovima nisu su krivci za ovo kretanje rakovim korakom unazad samo političke ili kvazi političke elite, nego i one duhovne elite koje ih podržavaju. Dakle to je naša, na, dakle to je taj moment zbog kojeg zapravo stojimo umjesto ako se ne krećemo nazad. E, Europska unija kao jedan složen organizam politički, društveni i ekonomski, e, zatresla se nakon Brexita. Sada neki govore da je mogući fregzit, istupanje Francuske. To bi ha, ovo je bilo... Ovaj Lukavac, ovaj Macron, da to lansirao. Da... da, ali u tom slučaju zapravo bi dvije velike države otišle iz Europske unije. Ona bi bila oslabljena de facto. Što je zapravo Europska unija dobro donijela i je li njezina budućnost izvjesna kao stabilne zajednice? A To je teško pitanje. Prvo ovo što je ovih dana progovorio Macron kako bi otklonio svaku sumnju da ga se eventualno tretira izdajnikom na drugom, u drugom krugu izbora u nedelju. On je zapravo kazao ne bude li reforme, dakle onda nije isključen Frexit. Jel? E, suštinski pak on je čovjek koji vjeruje u to da su moguće reforme dakle i vjeruje u budućnost Europske unije i u tom smislu Francuzi uopće nisu loše birali. To je vrlo važno nakon što su prvo nizozemci dakle, odbacili ekstremnu desnicu, da radikalnu, ružnu stranku slobode od Gerta Wildersa, sada se očekuje da to isto urade francuzi, te da potome na jesen 24. rujna Njemci izaberu demokratsku vlast, koja vjerojatno više neće biti velika koalicija, nego će morati unutra biti recimo zeleni, da će biti tročlana koalicija. Ali osnovno je da li se ljudi dakle, zalažu za otvorenu zemlju, za suradnju, za očuvanje Europske unije ili su postali i sami ksenofobi. Ja mislim da ovo nisu tako loša vremena za Europsku uniju. Dakle, znaci ohrabrenja postoje na sve strane. Kad ništa drugo ne bi bilo, a riječ je o fantastično dobiti za sve zemlje, to što nitko nije ratovo među sobom, tko je unutar ove politekonomske integracije je fantastična dobit za sebe. To što je oprobana paradigma nenasilja, dakle jedan drugi tip političke kulture, to što se oprobala politika višerazinskog upravljanja, dakle upravlja se na višim razinama, kada su podeljne nadležnosti, kada se može donijeti u zajedničkom interesu bolja odluka na, na europskoj razini inače se sve spušta na najniže razine to što dakle niče pred našim očima jedna nova politička kultura koja potom je paradigmatski važna i za druge regione svijeta dakle zašto isključiti da sutra neće biti pokušano recimo u regiji latinske amerike nešto upravo po ovome uzoru. Dakle, zašto isključiti da tako što dakle, neće biti moguće i na prostorima Euroazije. Dakako, to nije ova Putinova igra sa takozvanom Euroazijskom unijom, jer ona je od ozgo dirigirana, ona nije stvar dragovoljnosti kao što je bio u slučaju početaka Evropske unije. Dakle, da, da skratimo ovu priču. Dakle, Evropska unija je čist dobitak za sve zemlje članice, pri čemu da kako radi se o tome da proklamirana načela sub, solidarnosti među člancama u uvjetima krize slabe. Pa ipak, samo iz Evropske unije se bespovratno dobijaju stimulansi i benefiti bez obveze vraćanja. Recimo, Njema, svaki njema, svaki uposled pa i moja familija, dakle, uplaćuje 96 eura godišnje za, u vidu pomoći za zemlje u razvoju. Dakle, taj skoro nespominjani važni povjerenik u Europskoj komisiji Neven Mimica, dakle hrvatski, dakle komesar uvjetno kazan jer on nije više hrvatski čim je izabran u Europsku komisiju, upravlja dakle proračunom od 11 milijardi stimulansa. Dakle radi se o ogromnim brojevima i ogromnim mogućnostima. Tko umije u pripremnoj fazi u kojoj smo mi koristi ove fondove, IPA 1, 2, dakle zapravo sad IPA 2. Dakle, a kada se unutra, onda se koriste kohezioni, regionalni fondovi, dakle koji omogućuju da ožive zamrli regioni. I to se već dogodilo. To se, dakle, dogodilo nizu zemalja. Zapravo, ne može se, ne može, Evropska unija se mora, reformirati, mora smoći snage i kazati, molim lijepo, nemojte samo dvolično. Dakle, ako mislite da vam je bolje, dajte pokrenite postupak izlaza. On je srećom reguliran člankom 50 Lisabonskog ugovora. Dakle, vidjet ćete kako je ovo riskantno, ne za Evropsku uniju što se događa s Brexitom, nego kako je riskantno za Veliku Britaniju. Već se čuju glasovi škotski, velški, irski, dakle, a čuju se, bogme, i glasove. Što nam je ovo trebalo i same Engleske? London City, koji je bio financijsko središte, prestaje to biti pred očima ovih dana uslijed ove avanture. Pokazat će se vjerojatno na kraju da je preskupo plaćena anglosaksonska slijepa slijedba, dakle Londona, onoga ružnoga. To se mora kazati što se događa na Wall Streetu i u Pentagonu, jer se zapravo radi o bankrotiranom, ranjenom hegemonu koji se zavaljuje sve veće probleme i time uvlači i svoje evropske tobožnje prijatelje kojima je on zapravo najveći neprijatelj. Što je priča za jednu drugu emisiju. Absolut. Znači, Evropska unija jednoga dana, davnih godina, počela je kao zajednica za ugljeni čelik i evo došla je do ovoga gdje smo i mi praktično jedna od zemalja zemlja kandidata za EU. Nismo uniju. još kandidat, ali smo potencijalni kandidat, no sve jedno. To je, je taj. profesore Lasić, ja vam se zahvaljujem za ovaj iznimno zanimljiv razgovor u našoj emisiji. Doći nam, za siguran sam, ponovno. Hvala još jednom i evo, nadam se biće prilike. S 30 godina iskustva i više od 130 zaposlenih, Alfa Term je najveći centar u regiji za termoenergetska rješenja, koji nudi kompletnu uslugu projektiranja, montaže, održavanja i servisiranja iz područja grijanja, klimatizacije i ventilacije. Alfa Term je danas sinonim za pouzdan sustav. To nas čini ponosnima i potiče na danji razvoj. Kao što ste mogli vidjeti i razumjeti u prvome dijelu večerašnje emisije Poslovni kompas naše TV, govorili smo o međunarodnom prazniku rada, europskim integracijama i Europskoj Uniji kao takvoj. U drugome dijelu emisije podsjetit ćemo se na jedan važan projekt koji je u proteklim godinama realizirao Tehnološki park Intera. Predlažem da ostanete s nama. Cilj projekta interj bio je uspostavljanje inovacijskog centra s elementima tehnološkog parka u Mostaru. Utvrđeni su indikatori koji su se morali dostići, a uključivali su broj uspostavljenih startupa, novih zaposlenja, održanih treninga, spajanja domaćih poduzeća s inozemnim poduzećima, stalni rad na razvoju ženskog poduzetništva i uvođenju žena u poduzetničke sfere i na rukovodeće pozicije. Svi indikatori su ostvareni, što više granice su probijene, postignuti rezultati su i impozantni i pokazuju uspješnost projekta. Osnovan je ukupno 31 startup, a 12 već postojećih poduzeća bilo je smješteno u Interi i imali su pristup uslugama tehnološkog parka. Tima je ujedno kreirano čak 115 novih radnih mjesta, većina njih u novo osnovanim startupima. Intera je također potpomogla pet poduzeća u stvaranju međunarodnih poslova s poduzećima iz Švedske, SAD-a, Španjolske, Švicarske i Norveške. Kroz 72 različita treninga educirano je ukupno 1456 polaznika, čime se izravno utjecalo na poboljšanje njihove pozicije na tržištu rada. Intera je bila pokretač i studionik u četiri projekta za istraživanje i razvoj u suradnji sa dva fakulteta i dva lokalna sveučilišta. U svim aktivnostima Intera Tehnološkog parka omjer žena i muškaraca je 64 naprema 36%. Udio zaposlenih žena kod svih startupa i kod klijenata Intera Tehnološkog parka je 33%, a 12 startupa na rukovodećim pozicijama ima ženu. Intera je postala nacionalna kontakt točka Europskog centra za žene i tehnologiju. Europski centar za žene i tehnologiju predstavlja partnerstvo više od 130 organizacija koji zajednički rade na povećanju broja djevojaka i žena u informacijskim tehnologijama. Ovaj zanimljiv prilog naše kolegice Anite Belješko uveo nas je dakle u ono što je Intera obilježila jednom svečanom konferencijom prije otprilike mjesec dana osvrćući se na taj vrlo važan višegodišnji projekt. Riječ je dakle o tehnološkom i inovativnom projektu koji je značajno doprinio razvoju ovdašnjeg startup up sustava generirao značajan broj radnih mjesta, omogućio dodatno obrazovanje mladih, nezaposlenih ljudi, promicao žensko poduzetništvo i još niz drugih bitnih stvari. Pogledamo reportažu Gorane Nikolić. So we've seen the story about Intera Technology Park, a technology and innovation center in Mossar. and now we're going to uh, introduce our guests. Firstly, uh, Jana Flur Holman, a senior advisor of Boost Global Innovation. Welcome. Thank you. And of course, uh, well-known fans here, uh, Mladen Kostic, uh, chief Advi uh, chief technology officer at Intera Technology Park. Welcome as well. Thank you. So, some major results uh, have been accomplished, but we'll get to that later. Uh, let me just ask you uh, what was the starting idea of Intera Technology Park? Well, to establish a place that provides support for those who wish to start a business, for those who wish to uh, engage in technology business, for those who want to improve their technical skills, business skills, and just to see the place as, as a place thrive and providing support to, uh, to uh, companies in Herzegovina, we are sort of focused on Herzegovina region. That, that was the basic idea. And missus Fleurholman, Flurr-Holman, how did you get involved in this project? Uh, I think um, uh, it was uh, when we were uh, building up this innovation center in Banaluka. Uh, in 2011, we met Raden um, and uh, Davor. Uh, and um, we have some, some meetings and, uh, and find some common interests and uh, find uh, possibilities for, uh, for building up uh, an innovation center together and, and also to apply to the Norwegian industry together. And so, uh, considering your initial thoughts and initial goals, mm -hmm. uh, when you see the results that, that has, it has accomplished, mm -hmm. um, how would you rate the success? Vi snakket om det tidligere i dag, og jeg tror det har vært en stor suksess. De har oppnådd alle målene og de alle som vi la fram fra begynnelsen. Så kanskje vi kunne kanskje gjort noe annerledes fra begynnelsen. Men jeg tror vi har lært mye av det, og endelig var en stor suksess. of course uh, in my opinion was a great success i'm just going to read this uh, in this three years of this project uh, inter enabled about 30 startups generated 115 job openings has founded about a dozen new firms organized trainings for 1500 people and much more i mean it's a lot of stuff did you initially, thought, uh, did you initially think it would be this big uh, no, it, was, it sounded really scary in the beginning <laughs> because it is really a major project. it uh, took three years to implement, and uh, it did look really challenging for us who were actually newbies in the business, this type of business. so mm. now it seems uh, a big, as a big numbers, and those are big numbers, but uh, uh, now it seems more feasible. and as yana has pointed out, uh, we have learned a lot. Not just in terms of achieving those indicators, it was something that we were obliged to do regarding the project. But the purpose of the project was to uh, raise our capacity to do this kind of uh, activities, so we will proceed with providing support with, uh, further uh, with our further activities for young people and anybody else who wants to start a business and everything that i 've mentioned. So uh, I myself consider the uh, project a great success, predominantly because we have learned a lot of uh, things, a lot of programs, a lot of techniques. I think we have proven that uh, some models work, and I sincerely hope and I actually expect our local authorities to provide some substantial support so we can continue with the with the activities that are actually of a public public interest. Uh, do you think people here or? The youth, I might say, uh, uh, viewed, I don't know, entrepreneurship and uh, self-employment uh, as a real career option. Well, uh, an, a change could have been noticed uh, during the course of last uh, two, three years. So I'd like to believe that it's because uh, Intera and now recently Spark has started activities of promoting entrepreneurship, providing actually concrete instruments and support for those who think about it, to make the decision that they actually start to do something. And uh, promoting uh, successful examples from abroad, from Norway, from, from the States, that it can be done. It's actually a new world paradigm of starting a startup, a business. Uh, the only thing that we have to catch up as a country to uh, create environment, and that's mainly focused to our authorities. Uh, that it's easier to start the business than it's that it used to be before. And Mrs. Uh, Floor mm. um, yeah, a lot of young people. That's a problem here. Um, if they're not already abroad, mm. they're planning on going. Mm. And uh, what do we do to to keep well-educated people here? Um, I think uh, first of all we can can think that uh, they don't have to go abroad if, if even if they want to, to work internationally. Uh, because uh, you can uh, hire an office in, in intera and work for a company from, from Austria for an example so I hope the, the youth people will uh, will uh, consider to actually to stay and uh, and maybe use uh, all this networking that we are able to do today to, to find some good jobs uh, outside uh, Bosnia and, uh, and, and Balkans and, uh, and find some some uh, good opportunities and businesses in Europe. How, how important is networking, and how can we make it more efficient? I I think it's uh, the most important. Um, I think you, you can you can meet people uh, all over the world. Uh, I think um, yeah. How shall I say? I, I think we are in a, in a good way to. Uh, to um, develop these uh, this possibilities for uh, for networking uh, if I can add to that of course. Uh, it's about creating concrete opportunities for people to meet, mm. so we have organized a, i don 't even know how many events so far uh, topical events in the, in the areas of business uh, and, and technology and it gathers people with similar interest and especially if you provide a relevant uh, uh, guests, uh, speakers, then people will come, and those are the best opportunities for people to meet. Especially if it's uh, if it's combined in some kind of a business uh, uh, brokerage, business networking uh, type of of the, of the event. So it's it's basically creating opportunities for people to come. And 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 what has Yana pointed out well, uh, the world is globalizing. Mm. You don't have to leave mm. to be able to work internationally of course, it probably involves uh, uh, getting yourself involved in the knowledge-based business design, uh, programming, software engineering of some kind, but even creative industry. So, but i think we have uh, a lot of potential there. we have a lot of young people that can uh, jump into that, into that train without actually leaving. So mm -hmm. it's it's about a positive promotion of those opportunities, and I believe that we will do see a think, bright future. Yeah. yeah. Do you think we could give them back the hope? I don't think the hope is lost. You know, it's just the lack of uh, sight of opportunities. So we have to promote more of that. Yeah. You know? And uh, mm -hmm. I, I have to say, I'm quite pleased with the with the cooperation that we've had with the boost. And uh, it's it's as I said, it enabled us to learn a lot. I have to commend also. Uh, uh, colleague uh, Zoran Gajic from yeah. their uh, branch office here in Bosnia and Herzegovina mm. uh, based in Banja Luka mm. who couldn't be uh, here to, uh, uh, tonight <laughs> uh, but I'm sure that uh, apart from some critics maybe he would com also commend us in doing a great great job. Mm. And also uh, this project gave like a, a large support for uh, developing female entrepreneurship and the female business was that an initial thought or it just happened no it didn't just didn't just happen yeah, we had to deal with that but perhaps Jana can comment yeah. on that yeah. i think that was uh, actually a, a crucial point for us to, to have this uh, activity on the, on the plan uh, and also even if we not have any budget lines for this activity I think it, was, uh, it, it gives us an opportunity to, um, to put uh, this focus into every event, uh, all that actually happened in uh, the technology park. So um, yeah, I, I think uh, it, was, uh, it was really necessary that we, uh, that we put this uh, activity on the agenda and uh, could you tell us some experiences from norway how are women in economy there especially in leadership and executive positions uh, i think maybe we are a bit step uh, before um, in front but uh, uh, i think we will um, we will still have uh, need to have the focus on it to uh, to um, reach uh, women to um, to take the positions uh, because it's it's not that uh, it um, happened uh, by themselves, so uh, so I think we, we, we still need to focus uh, on the women uh, to to take these positions and uh, there was there was a lot of interesting ideas in this project and startups and um, what are those that were the most fascinating to you maybe? Could you name some? Well, I can't really name some particular ones, but I was well, okay. I was fascinated by some guys that uh, have took uh, uh, well courage to to start the business. Uh, for example, in uh, gaming development, in software development in general, uh, making first international steps, establishing those contacts, getting first clients, uh, getting the traction of their business. So and seeing them, seeing them grow in uh, well, not yet full-blooded business people, but. Learning the ABCs of how it is to start a business, uh, providing the cash flow, uh, attracting no employees, losing employees it 's all the part of this uh, learning by doing process and that 's what fascinated me the most to see some young people from you know, being total rookies now having uh, their companies uh, in operation for now three years. Mm -hmm. It's a, it's a, the biggest thing that I've witnessed. So uh, we can be we should be honest. Uh, we're not an environment where uh, well some revolutionary innovations appear. But uh, it's what is revolutionary is seeing young people starting their business. And I'm, I'm absolutely sure that we will see great innovations in the years to come. Also from from our. Yes, and mm. I mentioned the female entrepreneurship. Uh, what are women's ideas mostly? Uh, well, the ladies that we have in our incubator are mostly in involved in uh, uh, marketing, in some design? sort of uh, design, mm. uh, fashion design. Mm -hmm. um, I think uh, also media and production in the media. So uh, that's again related to marketing. Mm. So I think mostly there uh, education as well training adults training. And uh, maybe a question for both of you: Are there some uh, areas in in this country in which you think uh, business would develop? It would make I don't know a great profit of. You mean uh, business area or geographical area? Business area. Oh, business area. Well, uh, I been preaching, so to say, uh, uh, for a couple of years that i think we should focus our strategy as a country in these intellectual services. i mean, yes, we need manufacturing and production, but it, it requires a large investments. what mm. we have the most as the most valuable resource are young people, so we should uh, focus as a country on our education, for mm. example, like finland did in, mm. 34 years ago, and where is finland now? so i think we should do that and enable the young people to start those kind of businesses of mm. course in parallel uh, large scale and advanced manufacturing will take place i'm sure we already have quite uh, improvements over the, over the course of the last 20 years but i think that's that's the uh, that's the big deal that's the really uh, lucrative area where where people mm. can start businesses uh, mm. design uh, uh, creative industry in engineering services Mm. So i ag agree add? with you, Mladen. Uh, I think that's also the future. Mm -hmm. uh, and uh, uh, when you have this uh, technology park that we have here in Mostar, I think we should uh, also use the opportunity to to follow up on the education and, and try to uh, to be ahead, in front, and uh, and try to see what uh, what kind of uh, opportunities you actually have if you start up and. And we've, we've mentioned some major results that have been accomplished. Uh, what would you advise for Intera for their next steps? Uh, uh, first of all, do more of what they already do. Uh, I think that's, uh, that's the best because we, now we have been training for this for, for three years, and, and I think uh, we have made uh, a lot of good skills. And um, it's easier now to, to follow, uh, follow up. And uh, of course, if, if we can also continue to do a good matchmaking. Uh, with uh, the rest of europe and then uh, scandinavia, i think that would be, uh, be great. and yeah. how, how do you see inter in 10 years, maybe? time. oh, three buildings like that, <laughs> full of uh, uh, companies, successful international companies. Uh, yes, as Janis said, uh, we will proceed with the mm -hmm. uh, course that we have established now. and uh, I, i'm sure we'll have uh, many uh, successful projects like this mm -hmm. in the future. And of course, uh, we'll develop some new services, uh, providing uh, opportunities for internationalization of companies, which we have uh, pretty much uh, been successful so far, but uh, to, to uh, make it even more successful and provide more opportunities for, for company, existing companies, but also the startups to go internationally. Um, what, is, what is the motto you, get, you would give to young people to, to never give up? Yeah, if yeah. there is a slight obstacle, they yeah. just give up. Uh, i think uh, by, by promoting this uh, um, intera technology park and then also uh, tell about all these opportunities, uh, if, if you just uh, uh, contact them, and then you will get some, some good advices and, of course, help to, uh, to even start up or to... Uh, to uh, Try out some some good ideas, uh, uh, and if you have somebody who supports you and and try to to help you, I'm I'm quite sure it's it's not uh, not that easy. just to to, uh, to give up, yeah. And Mr. a uh, final question similar to this one: uh, Give young people a message. Well, never give up. If you want to start a business, it's uh, it's not an easy game but uh, there are plenty of role models and plenty of uh, advice that you can get also from te our technology park but also from the world wide web about how it's done so business is a tough game but mm -hmm. it's very rewarding and but the most important thing if you're thinking about starting business you have to do what you love and love what you do if it's not that then it will expire very mm -hmm. soon so uh, focus on what you want to achieve and keep that focus, regardless to obstacles, regardless to uh, problems. It's problem-solving process all the time. So, but uh, a success is what motivates. So you have to keep up your tempo. And when the success comes, then I think it gets easier. You very mm -hmm. well said. Well, thank you for your time, and I wish all the best in your future. Thank you. Thank you. Poštovani gledatelji, gledali ste još jednu emisiju Poslovni kompas naše TV. Kao što smo na početku kazali, za nama je praznik rada, a pred nama je još puno rada. Jednako tako i mi ovdje svakodnevno pokušavamo osvajati nove medijske prostore i pokušavamo vam donositi zanimljive priče i ugodne goste. Kao što vam je poznato, vaše priče su naša inspiracija. Javite nam se na e-mail adresu poslovni.kompas.gmail.com. Možda ste upravo vi naš sljedeći gost. Obradovalo bi nas ukoliko i vi tako razmišljate, a svima koji su nas večeras gledali zahvaljujem se na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak večeri uz program naše TV.